mladi crnogorski glumac Ognjen Damjanović, kojeg svi znamo po ulozi u holivudskom ostvarenju Papilon, u kojem je glumio rame uz rame sa svjetskim zvijezdama Charlijem Hananom i Ramijem Malekom, uvijek se rado sjeća ove saradnje koja mu je, kako kaže, bila veliki vjetar u leđa. Sjajno iskustvo sa trenutno jednim od najtraženijih holivudskih glumaca, Charlie Hanem i Rami Malek. Donijelo mi je i lijepe savjete i onako nešto što ću zauvijek pamtiti, ali nešto i što, na što ne smijem da se oslanjam zauvijek. To je samo bilo jedno iskustvo, predamno mi je mnogo, mnogo, mnogo posla i u svakom slučaju lijepa uspomena. Najvrijedniji savjet koji Ognjen dobio baveći se glumom bio je od glumca Ramija Maleka. U pauzama smo onako i pričali, družili se, oni su potpuno normalni i druželjubivi vrlo. Kada se kamere izgase, oni su, čak imao sam osjećaj kao da razgovaram sa drugovima iz srednjoškolske klupe. I on mi je rekao, pošto smo imali jednu zajedničku scenu, rekao mi je kao, nemoj da odustaješ i ovo uopšte nije trka na 100 metara, već maraton koji traje. Nedavno smo ga gledali i u ulozi demona u spotu pjevačice Andreje Demirović za pjesmu Ja sam ti san. Bila je ozbiljna transformacija, lik demon. Kad sam čuo prvi put, bilo mi je onako malo da li ću moći sve to da iznesem, ali 2 mjeseca priprema i eto, malo želje, malo truda, upornosti, uspjeli smo. Nadam se da se domaćoj publici dopalo kao što se strancima svidjelo. Kad kaže ozbiljna transformacija, onda misli na sate provedene na setu. 10 sati postavljanja maske na tijelo, a sati po vremena skidanja. Nema pića, nema odmora, nema jela nekog konkretnog, tako da, eto, to smo radili ukupno 3 puta. Mladi glumac za Demiju u Beogradu i nakon uloge u filmu Papilon nada se novim kvalitetnim ulogama.